kada izgovorimo ime Ana Jelušić, svi vas odmah povezu sa skijanjem. Da li vam to godi? Pa na neki način da, zato što sam vrlo ponosna na svoju karijeru, na to što sam napravila u skijanju, ali s druge strane ponekad mi je to malo i čudno, zato što je sad već prošlo 6 godina od kada sam prestala skijati. Puno toga se promijenilo u mom životu i ja možda samu sebe više ne identificiram kao samo skijašicu. Tako da zanimljivo je to nekakva percepcija ljudi koju si oni stvore o tebi, a onda tvoj život ide dalje u nekakvom drugom smjeru. Tako da ja volim reći da sam ja skijašica i puno drugog. Kako je došlo do prekida karijere? To je bilo nagla odluka? Razmišljali ste dugo? Pa ja ću reći da sam ja impulzivna kod nekih stvari, ali vrlo dobro promislim kod drugih. Do prekida karijere je došlo zato što sam se dovela, zdravlje me dovelo u jednu situaciju gdje je to postajalo sve teže i teže baratati tim nekakvim, tom nekom tankom linijom guranja svog tijela do nekakvih granica kako bi nastupao i kako bi mogao skijati na nekoj visokoj razini i očuvanja tog nekakvog svog zdravlja gdje stojiš na startu i nisi siguran da li možeš skijati na 100% jer ćeš proći kroz cilj i onda će ti pozliti i onda ćeš se cijeli dan, da je bar bio samo dan, cijeli tjedan ili cijeli mjesec od toga oporavljati. Tako da došla sam u jednu fazu kada sam rekla ok, idem probat stat na loptu, idem vidjeti ako, moja neka teorija bila ako mi i dalje bude loše, a ne skijam, svakako ću se vratiti skijanju jer da li sam bolesna skijajući ili ne skijajući, draže mi je to biti skijajući. A onda je ta nekakva prva godina mi pokazala da kao prvo postoje stvari van sporta i van skijanja koje me vesele, a drugo da je ipak zdravlje najbitnije u životu. Pretpostavljam da je u početku bilo teško, zapravo kad se preko noći promijene neke navike, treninzi i onda najedanput jedan drugačiji način života. Koliko je dugo taj period odvikavanja od skijanja trajao? Pa na neki način ja se nikad nisam odvikla od skijanja. Imala sam tu sreću što u toj prvoj sezoni sam uspjela dobiti jedan posao, jedan staž pri Međunarodnoj skijaškoj federaciji koja mi je dozvolila da i dalje budem na utrkama, da budem blizu tog svijeta, da putujem. I samim time nekako je cijeli taj proces odvikavanja od skijanja bio malo lakši i nekako mi se čini da sam ja to dosta dobro odradila. Naravno da nakon par tjedana kad sam rekla ok, sad ne idem na sljedeći trening i svi su otišli po ljeti na pripreme, ja sam ostala doma, nisam znala što bi sama sa sobom, pa sam trčala oko Jaruna i odlazila u teretanu i onda u jednom trenutku se pitaš, a zašto sad ja to radim kad u biti nemaš nekakav cilj u glavi? Mi u Hrvatskoj volimo skijanje, ali opet s druge strane, kakve su naše staze, kakva nam je infrastruktura u Hrvatskoj, Platak? Pa, mislim, o Platku je meni uvijek teško govoriti, zato što ja, onaj Platak kojeg se ja sjećam, Platak na kojem sam ja odrasla, naravno danas više kao takav ne postoji. Bio je sigurno jedan period kada je Platak možda malo stagnirao i kada se na njemu nije puno toga odvijalo, no drago mi je vidjeti da se u zadnjih nekoliko godina stvari polako mijenjaju i da se on pretvara i u zimsku, ali i u ljetnu destinaciju, da se odvijaju nekakvi događaj na Platku, da se ipak to skijanje polako potencira i da te žičare rade kada god je to moguće. Tako da, mislim, teško je nakon nekakve karijere i putovanja i planina koje sam ja vidjela kroz svoju karijeru uspoređivati jedno Sljeme ili Platak s time, ali znam da u određenim trenucima kada su uvjeti dobri, kada imamo dobru zimu i na Platku i na Sljemenu te staze koje jesu pripremljene mogu parirati nekim od najboljih na svijetu. U vrijeme vaše karijere skijanje je bilo puno više u medijima nego danas. Družili ste se i poznavali ste i Janicu koja je danas opet napravila jedan drugačiji iskorak, pa možda možete nešto reći i o onom vremenu kada ste se zajedno družile i o Janici danas. Pa mislim, Janicu ja i dalje ubrajam među svoje najbolje prijateljice. Ona je jedna vrlo zauzeta žena ovih dana, no pokušavamo se barem čuti i vidjeti kad stignemo. Ja sam na nju i tijekom njene karijere, ali i sad uvijek gledala kao na Janicu prijateljicu, ne na Janicu skijašicu, Janicu u svojoj novoj ulozi. Ja sam joj
ja uvijek želim sve najbolje, ja uvijek sam joj podrška, mene veseli me što je našla nešto u što to svoju energiju, to svoje znanje usmjeriti. Sigurna sam da nije lako krenuti od toga da si skijašica na tako jednu drugu javnu ulogu, ali mislim da se ona sasvim dobro u tome snalazi. Sebe jednog dana vidite u politici ili dalje u sportu? Pa mislim, evo, Janica je uspjela spojiti politiku i sport. Ne, ja stvarno nemam za sada takvih ambicija. Ja još uvijek volim biti terenac i operativac i biti blizu skijaškim stazama ili tim nekim sportskim borilištima, tako da za sad ću se držati toga. Ana i tehnologija, društvene mreže. Pa imamo nekakvu, ono, volimo se, mrzimo se vezu, zato što vrlo sam sklona tome da postanem ovisna o tome. To mi je dio posla, vodim društvene mreže za neke strane brendove, radim trenutno kao voditelj komunikacije za Skijaški savez i za Snježnu kraljicu, znači stalno sam na telefonu, na Facebooku, na Instagramu, na Twitteru, ali s druge strane ponekad me to opterećuje i sad baš pred nekoliko mjeseci sam si uzela malo odmak od svega toga i pokušala kontrolirati taj svoj poriv za onim beskrajnim scrollanjem kroz niz podataka, tako da mislim da se tu još tražim. Volim ih jer je to moj način komuniciranja s prijateljima, s obitelji, imam jednu veliku, široku grupu ljudi s kojima se ne vidim redovito, ali onda bar ovako imaš nekav osjećaj da si uključen u njihov život. A s druge strane, ono što me žalosti je što sve više vidim danas ekipica koja sjedi na kavi svaka na svom telefonu i umjesto da se pol sata posvete jedni drugima, oni šalju Facebook poruke ili stavljaju selfije online za neke treće ljude koji su u tom trenutku biti nebitni. Znači čak i podržavate prostore poput ovoga u kojem baš nema signala. Da, mislim da mi pokušavamo i doma imati nekako pravilo da nema telefona za stolom, da znači kad je nekakav obrok ili nešto, telefon ostaje tamo. Ja se zezam da i muž i ja, telefon ide pored ključeva kad uđeš u stan. Nacional, najutjecajniji politički tjednik u Hrvatskoj. Pronađite utorkom na kioscima. Nacional, novine koje mijenjaju Hrvatsku. Nacional, na krilima demokracije. Non Carbon, čisti motor, štedi gorivo. Uklanjanje naslaga ugljika iz unutrašnjosti motora vozila. Revolucionarna, sigurna i potpuno neinvazivna metoda. Čisti motor i štedi gorivo. Non Carbon EU. Non Carbon. Danas puno mladih odlazi u inozemstvo. A mi želimo da naši proizvodi odlaze u Dublin, Tokio, Pariz, New York. Ali mi želimo ostati u Slavoniji. Sami uzgajamo hranu za svoje životinje. Radimo sočne proizvode blagog okusa i nježne teksture. Znamo točno što je u svakom našem proizvodu, jer je važno što jedete. Kako biste i vi živjeli zdravo i dobro. Vjerujemo u Slavoniju. Vjerujemo u dobro. Na sleme, na sleme, na sleme. Sama beži na sleme, na sleme, na sleme. Jer skijanje volimo mi. Dođite na Snow Queen Trophy. Sa ženskom utrkom 3. siječnja. Te muškom utrkom 4. siječnja. Vrhunsko skijanje, vrhunska ponuda. Jer skijanje volimo mi. Možemo par rečenica o Snježnoj kraljici, kako idu pripreme? Evo, mnogi ljudi jednostavno čekaju pa saznaju u zadnji tren
kada se uopće održava? Da, znači ove godine krećemo odmah nakon nove godine, 3. i 4. siječnja. 3. su nam na rasporedu skijašice, 4. su nam skijaši. Na Sljemenu, naravno, skijašice s prvom vožnjom kreću u 12.45, skijaši u 13 i druge vožnje su u 16.30 za jedne i druge. Za one koje možda su nisu sigurni hoće li na Sljeme, neće li na Sljeme, imamo i izvlačenje brojeva na klizalištu na Tomislavovom trgu. Tako da oni koji možda se ne žele uputiti na Sljeme, neka dođu na trg najboljih 15 na svijetu žena, bit će tamo na izvlačenju brojeva 2. siječnja u 18.15, a muškarci dan kasnije u isto vrijeme. Obično budu i dobri partiji, koncerti. Ima neko iznenađenje za ovu godinu? Vidit ćemo, iznenađenja možda i bude, ali definitivno je za nas ove godine neki način fokus da su ti skijaši i te skijašice naše najveće zvijezde. Možete nešto reći o današnjem poslu u inozemstvu, kako vam je tamo? Pa dobro, mislim da ono, uvijek kad si doma, onda ti fali nekakva ta organizacija i ritam nekog drugog mjesta, onda kad odeš, onda ti fali doma. Ja već godinama, kad kažem doma, mislim i na Švicarsku, i na Rijeku, i na Zagreb, i na sva neka mjesta između, tako da mislim da za sad sam zadovoljna, imam tu neku mogućnost surađivati dalje sa Savezom, što mi je veliko zadovoljstvo, i promovirati Snježnu kraljicu, a s druge strane onda jednom kad otiđem iz Hrvatske, onda vodim jedan vrlo normalan i onako anoniman život koji mi isto odgovara. Veliko bogatstvo je kada za više mjesta, pogotovo u različitim zemljama, možete reći da vam je dom. A opet s druge strane, tu je i bogatstvo jezika. Morali ste silom prilika naučiti jezike. Da, pa mislim, imam sreću što sam odrasla pričajući hrvatski i italijanski, s obzirom da je nona fiumanka, onda engleski je nekako tu bio logičan sljedeći korak. Kod kuće sad pričam engleski silom prilika, s obzirom da se da se moj suprug bori s hrvatskim i sa samo nekoliko riječi, i onda živimo većinu godine u francuskom dijelu Švicarske, što me primoralo da bar otići kupiti kruh ili nekog nazvat na telefon na francuskom sam morala naučiti. U mlađoj generaciji mi smo puno bili ovisni o glazbi, a isto tako uz pomoć glazbe se može naučiti jezik malo lakše, barem da se dobije ta intonacija. Jeste možda suprugu kupili nekakve naše glazbenike da može slušati? Pa definitivno je upoznat s nešto naše glazbe, ali ipak na kraju najbolje uči hrvatski kada smo ovdje, kada smo okruženi mojom obitelji, jer naravno da za svakim ručkom svi oni krenu vrlo decidirano pričati engleski s njim, ali onda kako se večer ili popodne razvija, onda se naravno ti razgovori krenu prema hrvatskom. Tako da on kaže za sad, razumijem kontekst, a ne razumijem o čemu točno pričate. Što vam je skijanje donijelo u životu? Da li, kad sve skupa rezimirate, skijanju nešto dugujete ili... Pa da, mislim, nemam nekakav možda osjećaj da skijanju nešto dugujem, ali skijanje je tako nekakav veliki dio mene i ja uopće si ne mogu zamisliti kakva bi ja osoba bila i koji bi bili nekakvi moji prioriteti i kako bi razmišljala da nisam bila skijašica. Ja sam posvetila svaki dan, svaki sat nekakvih svojih razvojnih godina skijanju. Ušla sam u to jako, jako mlada. Na prvu olimpijadu sam otišla sa jedva 15 godina. Nastupala sam u svjetskom kupu od svoje 15. do svoje 24. Znači, cijeli taj jedan period kad ti u biti definiraš tko si, je skijanje definiralo mene. Jedno doba hrvatskog skijanja je prošla. Kakva je danas situacija? Kostelići više nisu onako na vrhu kao što su nekad bili, otišli su, godine čine svoje. Imamo neke nove nade? Imamo, pa ja mislim da je to uvijek ona situacija, znate, kad imate izvanredne talente kao što su bili Kostelići i onda jednu sasvim solidnu generaciju kao što su bile Nika Flajs i kao što je još uvijek Natko i ja, ljudi se malo razmaze i misle da je uspjeh normalna stvar, a sve ostalo je neuspjeh. A ja mislim da je potrebno to malo korigirati i da biti 30. na svijetu, znači mi uvijek, ljudi zaboravljaju da pričamo o svjetskim razinama, da pričamo o najboljima na svijetu, da to nije nekakva B kategorija, druga, treća, četvrta liga unutar koje se ti natječeš. Tako da
ja vjerujem da ovim dečkima treba dati i curama malo vremena, da ih treba malo pustiti da dišu i da se razvijaju kako, kako mogu i kako znaju, a onda i njihovo vrijeme će doći. Da li će se među nama ili među njima izroditi nova Janica i Ivica, mislim da to niko ne zna, ali ja mislim da imamo stvarno neke kvalitetne talente. I ima li trenutaka za koje vam je žao u skijanju da se nešto krivo dogodilo? Ima, mislim, uvijek možeš vrtiti film i misliti si što bi bilo da je bilo, ali na neki način ne, nisam izašla iz toga uz nekakve neispunjene velike želje ili možda jesam sa neispunjenim željama, ali to nisu želje s kojima se nisam uspjela s vremenom pomiriti. Na kraju krajeva, realno, skijanje je jedan veliki i vrlo važan dio mog života, ali opet tako mali dio života i bitne stvari su neke druge. Obično u ovakvim razgovorima ljudi pitaju za ozljede i takve stvari. Nama je draže pitati za nekakve smiješne situacije. Jel se možete nečeg sjetiti gdje ste se do suza nasmijali? Joj, mislim, tu je bilo svega. Ja sam imala sreću odrastati u jednoj jako dobroj toj dječjoj ekipi, da smo si stvarno bili ono, više braća i sestre nego kolege na terenu. Tako da meni je nekakav cijeli taj period ostao u sjećanju kao neko od najljepših u životu. Sjećam se od toga da smo se, od prvog puta kad smo otišli u Kanadu, pa kad smo se čudili njihovim dućanima i nekakvim pilićima koji su se prodavali već gotovi, koji smo mi ono gledali kako bi mi sad to jeli i kako ćemo se mi snaći. Tako da naučiš puno toga putujući tako mlada. Spomenuli ste probleme sa zdravljem. Danas je sve bolje ili? Da pokucam, u principu je sve okej. Okay. Naravno, mislim, astma je neizlječiva, tu je, postoji, ali je puno nekako uravnoteženiji način mog života. Mogu se odmoriti kad mi je potrebno, mogu piti lijekove koji su mi potrebni, tako da mogu reći da vodim jedan normalan život usprkos toj astmi. Volite li neke druge sportove, bavite se nečim, nekim sportom u slobodno vrijeme? Pa rekreativno, mislim da, pogotovo s obzirom da Švicarska gdje boravim je vrlo aktivna regija, gdje imamo planine, imamo jezero, možeš ići trčat, plivat, vozit biciklu svuda, tako da pokušavam se održavati bar malo u formi, a na televiziji pratim u principu sve, pratim naše sportaše, ali od uvijek, od malena me najviše fascinirala gimnastika. Ja tim ljudima skidam kapu do poda jer je to stvarno, to što oni rade sa svojim tijelima je meni fascinantno. Znači, pratite gimnastiku i naše gimnastičare, gledali ste i Tina Srbića? Da, nešto gledam kad stignem, čujem i pratim sve i veselim se svakom uspjehu naših sportaša, naravno. Skijanje i prehrana, zapravo danas kako pazite na prehranu? Pa mislim da je to ona prilagodba kad kreneš od toga da dok si u sportu u principu možeš jest što god hoćeš i koliko god hoćeš, troši se enormna količina kalorija, do nekakav normalan život kad se tu moraš malo prilagoditi, ali moram priznati da nisam tip od dijeta, nisam tip koji si neće nešto priuštiti, ja vjerujem u onu svega pomalo, ničega previše i bit ćeš okej. Okay. Kad govorimo o hrani, kako vi kuhate? Kaže muž dobro. Vjerojatno mama bi imala tu nekih zamjerki, ali snalazim se već godinama. Živjela sam prvo sama, naravno sad u braku. Nekakva naša interna zezancija je da ja se brinem o kuhinji, a muž o grilu na balkonu. Tako da to je podjela poslova i to mi odgovara. Omiljena hrana? Pa je, kao Riječanka moram reći da je to definitivno riba. Nema do ribe. Što više volite, filmove ili glazbu? Pa, u ovom trenutku podcaste. To mi je novo otkriće, postajem ovisna o tome, pogotovo na dugim vožnjama. Mislim da sviđa mi se taj nekakav balans informativnog sadržaja i zabavnog sadržaja, tako da zadnjih stvarno na godinu dvije je to non stop na mom playeru. Da li bi možda za kraj još mogli reći imate neku ovisnost prema nečemu? Pa, ovisnost o kojoj se borim je naravno ta ovisnost o telefonu, ovisnost o želji da budem stalno spojena, da stalno znam što se događa. Mislim da ponekad bi voljela moći reći ok, sad petak na večer ću zagasiti telefon i do ponedjeljka ga neću pogledat.
Nažalost, ritam kojim živim ja i svi oko mene ti to baš ne dozvoljava, jer ako zagasaš telefon na 48 sati će ljudi misliti da ti se nešto dogodilo. Ali pokušavam tu ovisnost držati pod kontrolom, ajmo to tako reći. Evo, došli smo do kraja, sad se nalazimo u 2018. godini. Možete ukratko rezimirati prošlu godinu, 2017. i što očekujete i u svom životu privatno i poslovno u 2018. Pa 2017. je bila jedna zanimljiva godina za mene. Uzela sam si po prvi put nakon dugo godina malo vremena za sebe. Napravila sam sa suprugom jedno veliko putovanje gdje smo obišli neke od zemalja koje su bile na mojoj to-do listi već godinama. I prvi put možda nakon svoje skijaške karijere nisam ganjala sljedeći projekt i nekakav sljedeći posao, nego sam rekla ok, ajmo stati na loptu sekundu, vidjeti što želim raditi, kako želim raditi, i tako da mi se to jako, jako sviđalo. Mislim da će to biti godina koju ću pamtiti po tome. 2018. je definitivno godina koja je treba opet sad sve pokrenuti i ubaciti malo u sljedeću brzinu, ali nikad se nisam bojala posla, nikad se nisam bojala velikih projekata, nikad se nisam bojala skočiti možda i u nepoznato, tako da veselim se novoj godini. Nisam si napravila nekakvu listu svega što moram postići, jer znam da onda te liste me na neki način samo straše i stvaraju mi pritisak. Želim biti zdrava i želim da svi oko mene budu zdravi. To vrlo cijenim, želim da svi budemo sretni. Koliko treba, ne treba ničega previše, i naravno želim da ta nekakav moj poslovni put se nastavi razvijati u nekom pozitivnom smjeru. Mi isto želimo da vam se sve to ostvari i hvala što ste bili naša gošća. Hvala vama.